Danas pripremam juneće repove. Prvo ću ih oguliti. Pripremat ću ih u zemljanom saču. Prvo ću ga dobro premazati uljem jer mu je prva upotreba. Oguljene repove ću izrezati. Nakon luka ću početi sa dodavanjem mesa. Preko mesa ću dodati domaći paradajz.
Mrkva. Bijeli luk. U senfu ću dodat malo vode. Dodajem razmućen senf. I dodajem 2 litra piva. So. Biber u zrnu. I lovorov list. I ovako ide na pečenje. Sad ću ostaviti ovako 15 minuta pa ću onda početi polako da stavljam žar ispod. Mora postepeno da se zagrijava da ne bi došlo do pucanja. Kad se zagrije stavit ćemo i žar gore. Kad voda počne da ključa, kuhat ćemo 3 sata. Prošla su tačno 2 sata, vrijeme je za provjeru. Dodat ću mu sad još žara i tako ću peći još sat vremena.
posolim. Za 10 minuta će se skuhati pa ćemo nastaviti dalje sa pripremom. Skuhan krompir sam malo zgnječio, dodat ću jedno žumance i malo putera. I sve to fino promiješati. U jednu posudu u malo vode sam dodao jednu kašku brašna i jednu kašku crvene mljevene paprike. Sad ću to dodati ovdje, ostaviti ovako još 10 minuta i onda možemo da idemo na degustaciju.